Ako možemo pitanje, dakle, ovih par dana koji su prošli, jeste li dalje uvjereni da je bio dobar potez biti suzdržan pri glasanju o povjerenju ministru Paladini, odnosno mislite li da je on opravdao tu priliku kako ste vi poručili koju ste mu dali? Apsolutno siguran, dakle, ponovo ću objasniti naše gledište. Da možemo, da iole pragmatično razmišljati na taj način, smijeniti ovu vladu odmah. Zbog pravomoćne presude su morali odstupiti, zbog pada bespilotne letjelice su morale padati glave simbolički, zbog potresa i katastrofalnih učinaka po tom pitanju, zbog demografske slike, popisa stanovništva, gubitka 400.000, sve su to bili razlozi da sam ja na mjestu premijera ponudio bi svoj mandat, zapravo potražio svoju potporu među građanima Republike Hrvatske ponovno na izborima. Od njih to očekivati, nažalost, svjedoci smo svi, je nemoguće i nevjerojatno. Ti ljudi nemaju tu dozu zrelosti i odgovornosti, svijesti da su odgovorni svima nama. Nažalost, to od njih ne možemo očekivati. Samo da vam dovršim na pitanje, dakle, o ministru. U tim okolnostima gdje Domovinski pokret ne može na nikoj način smijeniti i promijeniti ovaj trenutak, jer za to danas nemamo snagu, nadamo se da ćemo je dobiti, radimo na tome da je dobijemo, dolazi novi čovjek. Što možemo napraviti? Što iz aspekta jednog čovjeka iz Gline, Kostajnice, Dvora, Petrinje, kako on nas gleda? I ovako mu država ne pomaže, čovjek nakon prognaničkog dijela života ponovno je prognanik. I znači jedino tko mu može pomoći izvršna vlast, odnosno vlada, odnosno resorni ministar. Dolazi novi čovjek jer je nažalost stari bio korumpiran i završio je nažalost iza rešetaka, na sramotu svih nas, iako za to nismo odgovorni. Što je ljudski nego čovjeku dati šansu? Da li vjerujemo da će on moći uspjeti? Ne vjerujemo, jer je sustav korumpiran i truo. Ja mu želim svu sreću da on pobjedi taj sustav, da bude operativan, da ljudima omogući da za pola godine ljudi useljavaju kuće. Ali da je to realno, bojim se da nije, da je ljudski ovaj potez, mislim da je, da svako zaslužuje šansu i to je bilo promišljanje Domovinskog pokreta. Hoćete li